Na konferenciji za novinare PGS-a djelatnik Riječke čistoće i član te stranke Čenan Beljulji progovorio je o vrućoj gradskoj temi. Naveo je kako je bio zaključan u uredu čistoće. Da, bio sam zaključan. Da, zbog ovoga nisam htio govoriti, ali moram. Da, bio sam zaključan. Dakle, dok je trajala obustava rada, Hrvoje Kogelj, rukovoditelj sektora za komunalni sustav, je zvao mene i kolegu sindikalca da idemo razgovarati sa direktorom. Međutim, ono što je uslijedilo na adresi Osječka 55 je, prema riječima Čenana Beljulja, ličilo na sve samo, ne na razgovor. Kada smo ušli unutra, to se sve svodilo na dernjavu. I direktor se derao i to, samo meni. Govorio je da sam lažac, da sam lažov i da sam lažovčina i rekao je da najviše na svijetu što mrzi je laž i da se izvolim dignuti i da idem među radnike i da ih natjeram da idu raditi. Čenan je u nastavku direktora molio da snizi ton, ali uzaludno. Molim vas, nemojte se derati. Teško mi je, neugodno. Imam osjećaj kao da mi prijetite. Molim vas, gospodine direktore, smirite se. Više puta sam mu to rekao. Na posljetku se situacija ipak smirila i tada je Beljulji, kako navodi, iskoristio priliku i krenuo prema izlaznim vratima ureda. Uhvatio sam kvaku i jedan put i dva put i... Čovječe, govorim, ti si zaključan. I da, bio sam zaključan. Svašta mi je palo na pamet u tom trenutku. Iza mene se pojavio Hrvoje Kogelj, taj voditelj za komunalni sustav, i otvorio mi je vrata i ja sam izašao van. Osim toga, direktor čistoće Bojan Jurdana tražio je tada od Beljulja da podnese ostavku. I rekao sam, ljudi, direktor traži ostavku da dam na mjesto, mada ne znam, nema niti veze niti logike. Kakve veze ima moja ostavka sa svime time? I traži od mene, vrši pritisak na mene da izađete van, samo da znate zašto me je zvao. Predsjednica Riječkog PGS-a Tea Mičić-Badurina napomenula je da su u razgovorima s gradonačelnikom Markom Filipovićem o navodnom neprimjerenom ponašanju direktora Jurdane, prijetnji pa i o zaključavanju radnika u ured, došli do spoznaje da niti on, niti nitko od njegovih suradnika nikada nije čuo što se točno događalo od one druge strane, od strane radnika. Gradonačelnik do današnjeg dana je razgovarao samo s jednom stranom, odnosno s upravom, i da uopće nije pokazao interes za razgovor sa svim sudionicima te situacije i da se zapravo nijako sučeljavanje koje je bilo i najavljeno na posljednjoj sjednici gradskog vijeća nije dogodilo. Za kraj je poručila kako se nadaju da će današnja konferencija pomoći u raspetljavanju ovog slučaja, te da im se kontinuirano javljaju radnici čistoće koji godinama rade u neprihvatljivim uvjetima i za neprihvatljivo niske plaće.